Služio je na brodu Gea u Boki Kotorskoj kao topovski ciljač i ostao na toj dužnosti sve do pobune. Don Niko Luković, kao ondašnji rezervni vojni svećenik, pohodio je u zoru 11. veljače osuđenike na smrt. Mate Brničević bio je svjestan situacije i mirno je govorio: "Ne žalim što sam osuđen na smrt. Vjerujem da će naša smrt donijeti bolji život budućim naraštajima. Borio sam se za čovječni postupak prema mornarima. Zato mirno odlazim u smrt." Nakon 6 godina, odbor sela Jesenica u dogovoru s rodbinom odlučio je prenijeti kosti svog slavnog junaka Mate Brničevića u rodni kraj. Ostaci Mate Brničevića ekshumirani su 28. rujna 1924. Njegov lijes bio je ostavljen u crkvici Kotorskoga groblja. Taj dan gorilo je nekoliko svijeća oko ljesa, koji je bio okićen cvijećem. Nakon što je svećenik blagoslovio ljes, 4 kršna sokola uzeše ga na ruke. Povorka krenu put Kotora. Dočekaju odred vojske, predstavnici vlasti i općine, sva gradska društva, glazba, školska djeca, te velika grupa pučana. Sokoli polože ljes nasred obale. Narod se okupi uokolo. I tu tajnik Sokolskog društva, Ivanko Bendiš, održao oproštajni govor. Velike i teške žrtve morao je snositi naš naraštaj. Naša nacija vodila je krvavu borbu za biti ili ne biti. Puna je zemlja naših mučenika, ali je zato veća slava za naše junake, koji su dali živote na oltar domovini. Bez krvi nema slobode. Eto, pred nama je također jedan mučenik, Mate Brničević, odgojen slobodarskim duhom u nekadašnjoj slavnoj Republici Poljičkoj. Ide slavom ovjenčan u svoj rodni kraj, gdje je sunce Božje ugledao, gdje mu je harni narod podigao dostojan spomenik, koji će pričati potomstvu kako se slave oni koji za domovinu ginu. Na kraju, uz trokratni poklik slava i uz pjevačko društvo koje je pjevalo tužaljku, ljes je prenesen na parobrod koji je odmah krenuo put Splita. Kao što ga je Kotor časno i dostojanstveno ispratio, tako je sutradan oko 11 sati Split dočekao narodnog mučenika. Splitska riva bila je puna građana i narodnih društava. Ratni brod u luku do pristaništa dopratile su jedrilice i čamci veslačkog društva Gusar, što je stvaralo čarobnu sliku u splitskoj luci. Brničevićev ljes ležao je na palubi na uzvišenom mjestu, pokriven vijencima i uz počasnu stražu mornara s puškama na ramenu. U ime općine Split govori održao član uprave Dušan Mangijer: "Ti si se zaustavio u ovom gradu, u ovom našem i tvom Splitu, u ovom gradu kojemu su u drugoj polovici prošloga stoljeća seljani tvoje Poljičke krajine poslali u vijeće grada prve narodne ljude da brane narodnu riječ i narodna prava. Čast mi je da se u ime grada Splita poklonim pred tvojim ostacima i da na iste u ime Splita položim vijence duboke ljubavi i zahvalnosti. Jer si ti, plemeniti Brničeviću, žrtvovao sve što si imao, svoj lijepi i mladi život, za slobodu naroda našeg, za slobodu našega Splita." U 13 sati krenuo je iz Splita brod snažni, s velikom pratnjom, vojskom i glazbom prema Krilu. Nedjeljno poslijepodne bilo je ugodno.
more mirno kao ulje. Na pomolu krila izašli su iz luke svi jedrenjaci i trabakule ususret parobrodu i kružili po moru sa zastavama na pola koplja, da iskažu počest pokojniku. Oko 14 sati sve se selo Jesenice sjatilo na more da dočeka svojega miljenika. Tu su ucviljeni roditelji, otac, majka s rodbinom, tko može zaustaviti njihove suze. Proplakalo je svačije oko, kada je lijes dignut s parobroda i glazba iz podstrane zasvirala tužaljku. Duga povorka se uputi. Najprije školska djeca, sokol, djevojke u narodnoj nošnji, vojska, mornari, predstavnici svih vlasti. Lijes nošen od sokolaša, praćen stražom mornara, zaustavi se ispod krasna zelenog slavoluka na kojem stajaše lijepi Preradovićev stih. Na tvom polju daj mi groba, tvojim cvijećem grob mi kiti. Nepregledna masa naroda već je bila zaposjela cijelo groblje i sve okolne prostore. U sredini diže se čedan, ali lijep spomenik, rat poznatog kipara Ivana Rendića.